Točno tako, dok iščekujemo dolazak gospodina Ive Josipovića da se ovdje obrati, s nama je u društvu gospodin Mirando Mrsić, hrvatski ministar rada i čovjek koji je vodio 2009. godine pobjedničku kampanju Ive Josipovića. Gospodine Mrsić, eto, tjesni poraz, ali ipak veliki poraz Ive Josipovića. Pa, govoreći o ovim izborima u drugom krugu, najprije bih se zahvalio građanima koji su izašli u velikom broju na birališta i izabrali predsjednicu, očito po svim rezultatima koji idu sada iz Državnog izbornog povjerenstva. Ja ne bih govorio o porazu, dakle, rezultat je vrlo tjesan, negdje otprilike oko ispod 1% razlike, negdje otprilike oko 17.000 glasova između jednog i drugog kandidata. Hrvatska je tako glasovala, Hrvatska je tako odlučila i to je to. Dakle, tu se nema šta komentirati. Možda je moglo biti i drugačije, ali nije. Gdje se kiksalo? Ivo Josipović zapravo je izgubio dobivene izbore jer je unazad godinu dana imao uvjerljivu prednost ispred HDZ-ove kandidatkinje Kolinde Grabar-Kitarović, koja je doduše to kasnije tek prošle godine službeno i postala. Što je pošlo po zlu? Da li se pogriješilo u kampanji, da li je pogriješio možda sam Ivo Josipović sa svojim potezima u mandatu koji su mnogi kritizirali? Pa gledajte, predsjednik uvijek uživa vrlo veliku podršku naroda, pogotovo kada nema nikoga drugoga koji mu je konkurent. Uvijek u svim anketama predsjednik države ima vrlo veliku podršku, ali prava anketa su izbori i analizama što se dešavalo, da li je bilo pogrešaka ili nije. Ostavimo to kad nakon prespavane noći, bit će vremena za analizu. Sam premijer Milanović priznao je da je vlada bila veliki uteg Ivi Josipoviću u ovoj kampanji. Je li to bilo zapravo možda od presudne važnosti? Je li to zapravo poruka vladi Zorana Milanovića, loše radite? Pa određene pouke treba izvući kao iz glasovanja za prvi izborni krug. Jasno da vlada koja vuče poteze i koja nije uspjela podići BDP i građani teško žive je jedan od utega, pogotovo ako je predsjednik iz iste opcije. I jasno da je to nešto što se prelamalo u kampanji. Kao što ste vidjelo, protukandidatkinja je cijelo vrijeme inzistirala na toj nesposobnoj vladi, na tome da predsjednik Josipović nije ništa učinio da ta vlada bolje profunkcionira. Vidit ćemo u sljedećih 8 do 10 mjeseci kako će to biti to funkcionirati sa gospođom Kolindo Grabar-Kitarović. Vi ste vodili prošlu kampanju prije 5 godina. Ovdje u neslužbenim razgovorima može se čuti kritike da se predsjednik Josipović upravo kako bi skinuo taj teret vlade sa sebe okružio neiskusnim ljudima koji su zapravo loše vodili njegovu kampanju, posebice u prvome krugu. Pa dakle, ostavimo te analize za poslije. Uvijek je lako biti general nakon bitke. Ostavimo to iza samog, evo sad ću se obratiti gospodin Josipović. Dakle, ostavimo to i kad prospavamo noć, bit će vremena za analizu. Eto, gospodine Mrsić, puno vam hvala na ovome razgovoru. Eto, u ovim trenucima, Ivo Josipović trebao bi stići ovdje u zgradu novinarskog doma i obratiti se javnosti. Čeka se zapravo njegov dolazak. Trebao bi slijediti svakog trenutka. Ivane, predlažem da ostanemo na vezi dok ne počne taj govor. Jedno pitanje možda. Čini mi se da je sve manje uzvanika u Hrvatskom novinarskom domu gdje je stožer Ive Josipović.